Dobar dan, dragi ljudi. Ja sam Ante Vranković, a ovo je Vlada Republike Hrvatske. Tu, kao što vidite, se čovjek bio zapalio 11.6. A tamo je drugi čovjek bio prosvjedovao i izgleda to što mu je ovaj se zapalio, da ili mu ne daju više da prosvjeduje, ili pak je riješio, dakle napokon su vjerojatno odlučili mu riješiti ili nešto treće. Uglavnom, vidite, ja sam tu radio s njim video, on više tu ne prosvjeduje. Meni nije čudno da se ovaj čovjek tu bio zapalio, zato jer kada je HDZ dobio izbore i opet napravio trgovačku koaliciju, znao sam da ljudi više neće moći. Uglavnom, ja znam Frane Lučić koji je preživio na Kornatima je u vrijeme Plenkovićeve ološokracije govorio da mu je žao što je ostao živ, što i on nije izgorio. Sad se tu čovjek na kraju i zapalio. Ne može to više tako. Ljudi ne mogu više Plenkovićeve zulume, njegovu psihopatologiju, njegovo luđaštvo, divljaštvo, prokletost, njegovu demonsko, malo je to reći, i malo je reći čak i hitlerovsko vođenje Hrvatske. To više ne mogu izdržati i on neće još dugo, da li će mu doći glave Todorić ili neko drugi, ali on neće još dugo. Amen. Evo, to je, sad je puknulo bilo, kao da je Bog dragi sam potvrđuje, Plenković neće više dugo. Njegovo luđaštvo, njegova ubojstva ljudi, ubojstva cijelog naroda idu kraju. On ako hoće, trebao je davno sebe ubiti, a ne ubijati nas.